Na spomen obilježje poginulim braniteljima ispred Hrvatskog doma je Herceg Stjepan Kosači u Mostaru i ove su godine položeni vijenci i zapaljene svijeće povodom obilježavanja blagdana svih svetih i dušnog dana. I uistinu mi njima dugujemo vječnu zahvalnost svim braniteljima i svima onima koji su sudjelovali u Domovinskom ratu i obranili svoj dom, naše prostore i domove gdje žive Hrvati i u ovoj Bosni i Hercegovini. I zapravo najmanje što možemo učiniti za nje jeste evo evocirati uspomene, položiti cvijeće, zapaliti svijeće, jer to je ono kao što možemo dati kao ljudi. Sjetiti se, zahvaliti im na svemu što su dali, a dali su mnogo toga za našu slobodu, za našu opstojnost na ovim prostorima. Izaslanstvo Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine, Oružanih snaga Bosne i Hercegovine te predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, gradskih i županijskih institucija, na ovaj su se način prisjetili poginulih branitelja koji su za slobodu koju danas imamo dali onu najvrijednije, svoje živote.